ništa imao game number 3 između Hara i Cepkija, mapa je prokletije. Haro je birao Inke, možda malo ne iznenađenje. Hvala, nice. Ovaj, Malo ne iznenađenje, pošto ima jako dobar siv na ovu mapu Tatar je isto tu dostupan. S druge strane, a, Cepki a, je uzeo Britance, pomalo očekivano. A, moguće da je uzeo Inke čisto zbog starta jer dobio šlamu, a treba neko vremeno dok nađeš ove, ove krave i to je sad cepke ako ne nađe drugu kravu brzo, a, može ostati bez hrane ispod tisije. Mislim mora biti i pobora naravno i to ali. Ima šest na hrani. Ima šest ali je došao naprijed da... Haro sa iglom i bio je to neki okršaj za malo. A našo je, bora neće imat problema. Može čak i lame te Harod uradi, a? Ja? E, pa lako mogu. Ali... Znači, i... Eagle, sea, a ne ić na lame? Ali pogledaj, ova, ovi, ovi borovi Spod. su se spawnali, znači fenomenalno. E, stavi je seljak, stavi je seljak. Beži, beži. Cepki uspeva e, da ga izvuče dobra. nekako, izmigoljio se, izmigoljila se. A, ne, ne, ne smiješ da. pretpostaviti. Pravo si. Izmigoljio lase. <laughs> Treba na Evo, evo, ide, Bora. ide, evo ideja ovaj za magija, ili kogod hoće napravi ovaj <laughs> da ili napravimo da nema više muško-ženski seljaci nego da budu ovaj gender neutral evo više ljudi se kladi na cepke a znači Haro pobječuje. da da do Ajde, sad se ja pokazalo haro. ovaj Ajde. Da. evo ga Eagle našo je Bora i da vidimo Haro nope Just passing. Uh, da li će da blokira? Neće. Neće, neće, neće. Štedi je APM za ovaj late game. Pokušava ubi i vjerojatno i Neće. Neće, neće. Ali možda sljedeće? Uh, što se krava tiče, koliko su naše krava? Rekao bi da... E, Cepki našo nešto više krava, ako mu pogledamo scouting, opauzirali su, evo tamo možemo vidjeti scouting za to vrijeme. Haro isključivo se bavi Cepkijevom bazom dok... Cepki je, ono, britanac. će hrane do impa ako ovako nastavi. Cepki pita ali feature ili pak što krave ne mogu van. Brda. Dešava se, to je normalno. Sad ćemo, dobro. To je oboje. Da, uvijek neka krava ovaj je suđena da preživi. Ali neke krave izađu ako dovoljno puta stisneš. Šta? Baš ono, spa, spamaš Aha. tipku, zna, zna se je odbagirat. Dobro. Baš si bio uporan. Ha, uvijek mora se biti. sad sve mirno, Hara uzima loom, pretpostavljam ide up. Ide jako brz up time. Preskače mil, ide direktno na mining camp. Hara, Cepki mogo je snajpati ovog seljaka, ali ne, upravo je dobio loom. Uh, moguće će biti mene tanaps. Ne znamo što imate ekonomiju za to, ima samo dvije krave, jednu i polu pod TCM. Ali je našao tri krave gore, ne, dve, jedna je moja u planini, tako da dve. A dok dođu, ne, prije mi i rani arčer to ima, ima dve krave ima u brdu. I sad će naći sve što je cepki našao, od straha. <laughs> <laughs> da samo će pokupit. Da, Cepki je neki i ostavio, ako se ne varam, da. Ova definitivno nije zagavljena. Odelo je ko da, neki sam. omoc, ko reklama za Milka čokoladu, ovako, kad je gledaš pored Trebali su igrati ljubičastu, to jest... Ja, super, super, sam, misli samo jede čokoladu. Ah. Ah, white people problems. Ja. E, sad je ovaj uh, uh, Britanac bez krave ispod Tisije. Gdje su krave? A gdje su krave? A je tako i onako na treba vuda. Da, ali evo nalazi sad još dve. Pa dobro, nema veze, može da delaju djelaj, farme. Više arčerija. Koji vidio Britanca s farmama? Pa, kad tad? Pomalo sniki, na da, pomalo sniki, pomalo sniki Archer i vjerojatno je nekom volu, a je do ti dole pa. Do je igla. Vjerojatno igl skrmišari. Interesantno da, evo i još dva igla. Da, da. Pa ima puno krava ispod tisija ne mora da Može, može ne jako nije dugo ipak da... Ne, Eagle archeri. Ha, da, pa evo, ima, ima, če... sa mene ima četiri... Ima 4 na goldu. Nije to dovoljno za Eagle Archer. Pa ne, ali vjerojatno će još da pošle. I Double Archery Range pravi cepki. Očekivano. Haro to vidi. E sad će proći još jedan Eagle i možda cepki pomisli, čekaj, zar nije sad već prošao? <laughs> Aha, vidi ih dva sad. Iglovi baš i nisu u dobri, za ubijanje seljaka. Da, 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 Više su anti-archer unit. archerom no. još iza. Evo idu farm. <laughs> da, jedan seljak pada. Da, ovaj također nema fletching da li će pasti još jedan seljak, izvući se. O, neće. Pao je, pao Dobro, olje. ovo se već isplatilo za Haro, tako da. Jesi e, izgubio svu vojsku, ali... Sad nema brojeve. sad se mora pazit. Iglovi se sporo, sporo rade. Koliko krava je sad ono odjedno. Još je mogu jednu. Da. Možda mu Haro pošalje, haha. <laughs> Dobro. а, и ово финале веројатно 5 јануар. Дефинитивно тоа е идеја, видете Иста екипа. Можда, може и не. Може и наравно. Не ќе вам ја кастат. Па може ќе играти. А, јас сам мислио да сам ја туза шале. E, ovaj igal je ušao u masu. Nisam siguran da je smeo. Gdje će ovo sad? Pravi kući tabar na goldu. Karo. Uh, Očigledno, jako želi osigurati taj gold. Ima skirmišere. Ali Cepki dalje ima početnog skauta bezbenog i mislim da će ovo otići u Castle Age. To jako brzo, jer uh, Haro se zatvara, tako da neće Cepki imati baš puno prostora za štetu i polako vola do samog grupa mape. A s druge strane Haro je full defensive mod, skirmovi. Dodaje kog igla. E sad ovo je Čudilo ovaj... da cepki doda table. Da, ovo ovaj mo, je možda fokusira da a Cepki ima jako puno uh, vuda. Mogao bi staviti neke farme čisto, eto. Je Jeste da ne preporučuješ, ali... Ja, Kad već ne može dok. <laughs> Evo zašto su igli loši. U feudalu. Ubije ih sve da. Ne, čude me malo ti iglovi, to je baš... Dva skauta na terenu i ovi archeri... Trebalo bi A, ovo počistiti. Šeri. Da. Ima jedno, ima dva archera, ali... To je malo. Cepki, cepki ima i heal, ima i range. Nema range u feudalu. Da, da, da. Ima samo brže ih hradi. Poloči se nazad. A, pravi krug. Takozvani <laughs> zvani kružni manevar. A. A, cepki će da klikne up, svaki moment sad i... Cepki sa dva minuta idle time. A kad ne radiš seljake imaš više hrane, možeš prije kliknuti. Mm. I ne treba ni farma. Da, još bez jedne farme, da. S druge strane, Inka 16 farmi. Njih puno ulaže, mora Skrmišare radit, to košta hrane. Jej. E sad... Cepki otvoren sa svih strana. Mora, mora engageati nekako ovdje. Može i sa sejacima se može zaletiti, to i radi. A, S možda bi... treba jako puno da ubiju. A da, on sad idla 9 jaka tako da... A to mu je... 90% vude ekonomije koju ima. Evo, vraći se nazad. Ali će izbaciti još kog skauta? Nekako svaki game s Britancima koji gledam igraju skaute, tako da što, to im je verovatno ovaj... Pa to mi je prednost. Moraju jednostavno. Jer si igraju skirmišere protiv njih, tako da. Još ovi Tatari sad sa brda, mogu i čak i može i se ove ubijeti. Evo opet Tatari, ja, li ja uporno pričam o Tatarima. <laughs> Sad će dobiti range pa može iz micro'a. A može jednog night. i jednog knighta. Izavršiti ovu kuću. to koću. je varanje. A. Da, jesam, zaboravio sam da nema najto -ova u ovakvim igram. Da, da. Uzima botkin, kao da mu range nije dovoljno. I da li će spasiti ovu sejanku? 1 HP hoće. Nasljedat idlu je ti si. Skoro je 3 minuta idle. Jer nema hrane. Matrina hrani. <laughs> Ovo je kod da je prosječni flank. Da, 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 ne, doza prosječne flankare, da. Ne. <laughs> ne može ništa raditi. A Haro će se prebacit na igle, i neka cepke sa srećom. Kasa leđi su već druga stvar. Teško će se braniti od njih. GG. Da, nekako ovaj, ništa mu ni išlo od ruke. ovo je skoro 4 minuta. I Imao je jako inefficient ovaj woodland. Vidim teo i university, znači možda neku fast balistiku, ali njegov Woodline na ovde Geda je užasan. Ima 12 sejaka, sad ima i 13 na ovome woodline koji je očajan, bukvalno da. Mislim, nije ni Haro ovaj jedan bolji, ali makar ima dva lumber Kempa. Britancima treba jako puno, gore, gore, gore. jako puno Vuda. A mislim da, je, da, da, su dobre Inca Pixel mapu ovde. Sad je otvoren kompletno što kažeš par iglova da pošalje i Be, to je to. Mora bi da ga juri šta sa če, sa, so, ovaj long jako teško. Ne znam, ova mapa mi se ne sviđa, nema vode. Ovaj, i nemoj previše da otkrivaš, ali... Pogledaj e, malo statistiku. znam ja da si Natra sluša, pa zato pričam. A, tu je on u chatu. Da, da. Davora javi ovaj, ljudima za koga ćeš da kasaš sljedeću. <laughs> da znaju da. oni suprotno. Nema para više, ostaje bez para. <laughs> Eto, da si davo za plaću kod kastera, imao bi neke pare. Tako da... On. Ovo ide A. na 2-2, znači na haru sve. Uča na haru. Sve na haru. Čuli ste, Davora. On je ko ona hobotnica samo obrnuta, ono što je priviđala ko poveđuje na svjetskom prvenstvu oni su već počeli. Uuu, uh, da vidimo samo malo da prođemo ovako. APM e, Haro 96. Ostavit ću na tom.